Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić-Coha i gledate vijesti Mreže TV. Godinu koja je za nama, bjelovarski će gradski čelnici pamtiti po uzletu gospodarstva i poljoprivrede. Omogućilo se to uz investicije samih poduzetnika i poljoprivrednika i brojnim poticajnim mjerama grada Bjelovara, vrijednim oko 2 milijuna kuna. Nakon niza godina stagnacije, bjelovarsko poduzetništvo, obrtništvo i poljoprivreda prošle su godine doživjeli preporod. Manje je i nezaposlenih na području grada, u nekim su granama rasle i plaće, a sve se to može zahvaliti novim investicijama i poticajnim mjerama grada Bjelovara. Čelnici grada mogu biti više nego zadovoljni učinjenim u 2018. godini. Meni nije toliko važno koliko sam ja osobno zadovoljen učinjenim, već koliko su gospodarstvenici, odnosno poljoprivrednici bili zadovoljni, a oni su rekli da jesu. Dakle, to je ono što je meni najvažnije, da je gospodarstvo pokazalo napredak. Analizirali smo proteklih 5 godina, u 2018. godini zaposleno je najviše ljudi, odnosno 600 ljudi više u odnosu na 2014. godinu, odnosno gotovo 400 ljudi više u odnosu na 2017. godinu na isto promatrano razdoblje. Govorimo o osiguranicima mirovinskog osiguranja. Poticajne mjere za poljoprivredu i gospodarstvo pokazale su se i više nego izvrsnima, poručio je zamjenik gradonačelnika Brajdić i dodao kako će se i ove godine nastaviti s njihovim provođenjem. Bilo je negdje 10 mjera u gospodarstvu i nešto više u poljoprivredi, preko 220 zahtjeva korisnika u poljoprivredi i 120 zahtjeva realiziranih u gospodarstvu, dakle najviše do sada ikada u povijesti grada Bjelovara. Ono što smatram da nije toliko bitan novac isplatiti potporu radi potpore, tek toliko da se ona dijeli šakom i kapom, što se kaže. Ne, nije to bitno, već je bitno da ona bude ciljana i striktno realizirana za njezinu namjeru. Dakle, u poljoprivredi je iskorišteno negdje preko 400 tisuća kuna, gotovo pola milijuna kuna za, kažem, 220 korisnika. U gospodarstvu je 1,5 milijuna, s time da su gospodarstvenici uložili 3,5 milijuna kuna. Grad Bjelovar nije sam izmišljao poticajne mjere, već su one dogovorene i usklađene s potrebama gospodarstva i poljoprivrede. U gospodarstvu znate da smo orijentirani na fondove, kako EU, tako i na domaće nacionalne fondove. U 2018. godini 127 milijuna kuna prijavljenih projekata. Nadmašili smo prošlu godinu i realizirali do sada preko 40 milijuna kuna. Dakle, samo govorimo o EU i nacionalnim sredstvima, bez dodatnog sufinanciranja grada, to se onda još dodatno penje. Nastavljamo tim tempom, nastavljamo prijavljivati projekte, mislimo da je to budućnost, odnosno sadašnjost, i samo tako može grad Bjelovar napredovati. Prema riječima zamjenika gradonačelnika, ako se pokaže potreba, uvest će se i nove poticajne mjere, usklađene s planiranim razvojem bjelovarskog gospodarstva i poljoprivrede. Pred sisačkim gradskim vijećnicima, prema najavi predsjednice gradskog vijeća, već na sljedećoj bi se sjednici mogla naći strategija zelene infrastrukture grada Siska. Strategija je to kvalitetnog i promišljenog upravljanja krajobrazbom, koja dopunjuje koncept održivog i pametnog grada. Strategija zelene infrastrukture grada Siska potiče uključivanje u globalni sustav pristupa informacijama i digitalizaciji, korištenje tehnologija koje štede energiju i resurse, potiču održivo gospodarenje otpadom, kružnu ekonomiju, održivi promet, a povezana je s revitalizacijom industrijskog krajobraza Siska. I možemo se čak pohvaliti, da ćemo da je ta druga u Hrvatskoj. Nijedan grad još nema zelenu strategiju, a na temelju nje se po europskim direktivama, posebno u novom operativnom programu, rade i financiraju svi programi zelene infrastrukture. A na to je naslonjeno i gospodarenje otpadom i projekti kapitalni, na koji su uvijek vezani uz parkove, vodu, kružno gospodarenje, tako da jedna super podloga. Jer ciljevi strategije tog strateškog dokumenta, prema riječima predsjednice Sisačkog gradskog vijeća, su među ostalim poticanje procesa reindustrializacije na načelima zelene ekonomije, kao i povezivanje prirodne i kulturne te industrijske baštine. Čak je pokazana ambicija, znači, da se doslovce osnuje tim koji bi pratio da se ona napokon bude u provedbi, jer ova jedna šta je napravljena u Hrvatskoj ne provodi se, sam je napravljena i stavljena u ladicu. Strategija je podloga i za takozvane zelene projekte i projekte uređenja grada i prigradskih naselja, kao i kvalitetnog sustava gospodarenja otpadom, na čemu intenzivno već radi Sisačko gospodarenje otpadom. Prijavljen je na sve projekte, kakav god da ste vidjeli da je natječaj izašao u Fond za zaštitu okoliša. Znači, od samih posuda, čipiranja, vozila za razvrstavanje, reciklažna dvorišta, ali priprema sad aktivno za prijavu na projekte, jer su oglašeni ovih dana pozivi, znači, za kompostirnicu, sortirnicu. Čime bi se omogućilo da Sisak postane mjesto kružnog gospodarstva i kvalitetnog iskorištavanja otpada.
Bjelovarsko-bilogorski župan Damir Bajs potpisao je ugovore sa Županijskim lovačkim savezom i 43 lovačke udruge o dobivanju županijske potpore za razvoj i unapređenje lovstva. Ukupno će tako za njihove potrebe iz županijskog proračuna biti izdvojeno više od 1.300.000 kuna. Lovci najbolje znaju što je potrebno ulagati kako bi se lovišta diljem Bjelovarsko-bilogorske županije održavala i unapređivala. Rečeno je to prilikom dodjele subvencija županijskim lovnim udrugama i lovačkom savezu. Pa kad govorimo o lovstvu naše Bjelovarske županije, ja ću reći da sve ono što su naše lovačke udruge naprave i lovački savez pokazuje da imamo jedno najbolje lovište u cijeloj Hrvatskoj. Gospodaranje lovištima je jedno od ključnih elemenata za tako što i županija kroz niz mjera podupire upravo lovce našeg područja. Subvencije su tako, uz lovački savez dobile 43 lovne udruge. Ukupna vrijednost će biti 1.400.000 kuna, a sredstva su prvenstveno namijenjena za osiguranje od šteta na tim lovištima. Naznačit ću da naravno to nisu jedine mjere, dakle mjere idu i prema unapređenju lovstva, unosu žive divljači i mnogim drugim stvarima. Veseli me ta aktivnost naših lovnih udruga. Moram iskreno reći, jer sam puno se družim s vama i znam šta znače ove subvencije koje naša županija, odnosno župan, dodjeljuje svake godine lovačkim udrugama. Mnoge bi, da ne kažem, teško preživjele. Pogotovo oko onog problema koji smo imali tokom ove godine, a to je nalet vozila na divljač. Dodjelom subvencija lovačkim udrugama želi se dati dodatan vjetar u leđa, a samim time i doprinijeti razvoju lovnog turizma. Naime, Bjelovarsko-bilogorska županija bogata je lovištima, u sklopu kojih je 43 zajednička lovišta kojima gospodare lokalne lovačke udruge. Lovište u našoj županiji su isključivo u lovnim udrugama koje čine lovci našeg područja. Domaći ljudi koji njima upravljaju, mislim da je to zapravo put uspjeha, očuvanje tradicije, a i garancija za, ja bih rekao, za budućnost. Inače, ove godine Bjelovarsko-bilogorska županija odobrila do sada najveći broj zahtjeva, njih 148, a osigurana sredstva po tim su zahtjevima za 300.000 kuna veća nego godinu ranije. U konačnici, ono što lovci daju kao zakupninu, Bjelovarsko-bilogorska županija vraća 2,5 puta više lovačkim udrugama, kojima je jedina obveza voditi brigu o lovištu pažnjom dobrog domaćina. Zahvaljujući vrijednim članovima Kluba za podvodne aktivnosti Vodomari iz Duge Rese, Mrežnica postaje zimski turistički brend. Nakon božično-novogodišnjeg spusta tom rijekom, planiraju i nove atrakcije koje pružaju njezina 93 slapa u vožnji kajakom, kanuom, velikim rafting čamcima i ostalim. Očekuje se da će za ove aktivnosti veće zanimanje pokazati i turistička zajednica i grad Duga Resa. Zanimanje za zimski božično-novogodišnji spust na rijeci Mrežnici, kajakom, kanuom, velikim rafting čamcima i stand-up pedlom bilo je veliko. Puni užitak i adrenalin ova rijeka jamči i sada kada je temperatura vode oko 6 stupnjeva. Potvrdilo je to i više od 100 sudionika ovog spusta koji su stigli iz svih krajeva Hrvatske. Slapovi su savladavani bez poteškoća, a bilo je i nadmetanja u plivanju i skokovima u hladnu rijeku. Baš taj spust vrhunac je svih godišnjih aktivnosti članova Vodomara. Spust je u principu finale naše nekakve godine, finale naše kreativnosti. Ovo je 10. godišnjica bila za redom. Bilo je 102 čovjeka. Ako uračunamo i ove spašavatelji iz GSS-a, onda 114. Znači, to je definitivno najveća posjećenost do sada. Da, dalo bi se tu još puno, ima puno mjesta za manevar, ali trebalo bi malo više organizacijski se tome posvetiti, trebalo bi povući više čamaca. Da bi mogao ugostiti više zanimljenika u raftingu i spust Mrežnicom, dugoročni klub za podvodnu aktivnost i Vodomar bi trebalo i bolju opremu. Znači, ti čamci naši su stari skoro koji taj rafting, znači 10 godina. Koristimo ih svakodnevno. Dobro, ajde, ne svakodnevno, ali barem u sezoni, znači od proljeća do jeseni,
jednom tjedno su oni na Mrežnici. Znači da su već dosta i izrabljeni i pohabani, tako da nam treba obnova tog našeg, te naše flote. Mrežnica spada među hrvatske rijeke ljepotice, te u vodomaru posebno vode računa o njezinoj zaštiti. Znači, vidio sam puno rijeka po Hrvatskoj, ali Mrežnica je za mene, ne zato što sam tu na njoj odrastao, jedna od najljepših rijeka u Hrvatskoj. Znači, ima 93 slapa na cijelom toku Mrežnice. Veći dio tih slapova smo mi već i mapirali i preronili, označili, očistili i pazimo i čuvamo. Slijedi pregled kratkih vijesti. Potpisani su ugovori za izvođenje radova i stručni nadzor na energetskoj obnovi osnovne škole Sela. Projekt, kojemu je ukupna vrijednost 4 milijuna i 600 tisuća kuna, financira se iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Projektu su dodijeljena bespovratna sredstva u iznosu od 1 milijuna 860 tisuća kuna, s tim da je i udio vlastitih sredstava apliciran prema Fondu za sufinanciranje provedbe EU projekata, te je odobren maksimalan iznos od 1 milijuna 260 tisuća kuna, što ukupno iznosi gotovo 70% vrijednosti projekta. Preostali iznos se financira iz vlastitih sredstava. Projektom je predviđena obnova energetske ovojnice, odnosno novo krovište, toplinska izolacija krovišta i zidova, nova vanjska stolarija i štedljiva rasvjeta. Zamijenit će se i energent, ugradit će se peć na pelete jer sada se škola grije na ložulje, što znači prelazak na obnovljive izvore energije. Na objektu će nakon svih radova biti ostvarena ušteda veća od 50%. Završetak radova očekuje se do kolovoza 2019. Na temelju odluke o potporama u poljoprivredi i ruralnom razvoju na području Sisačko-moslavačke županije za razdoblje od 2016. do 2020. u 2018. godini, Županijska skupština Sisačko-moslavačke županije raspisala je natječaj za dodjelu potpora u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Županija će poljoprivrednim gospodarstvima poticati ulaganje u poljoprivredna gospodarstva, premiju osiguranja poljoprivredne proizvodnje, ekološku poljoprivrednu proizvodnju kao i edukaciju i stručno osposobljavanje. Poticat će i unapređenje i očuvanje govedarske proizvodnje, unapređenje i očuvanje genetskog potencijala, dok će poticaji biti odobreni i za kapitalno ulaganje u proizvodnju povrća, jagoda, cvijeća, ljekovitog bilja, voća, vinarstva i stočarstva, uključujući i pčelarsku proizvodnju. Više o uvjetima natječaja može se doznati na web stranici Sisačko-moslavačke županije, a natječaj je otvoren do 20. veljače 2019. Udruga Anđeli i podružnica Zagreb udruga je roditelja djece najtežih tjelesnih invalida i djece s teškoćama, koja je u novu godinu ušla sa starim problemom. Udruga broji 50 štićenika u skučenih 100 kvadrata prostora. Za pomoć su zamolili prvog čovjeka grada, a on im je obećao veći i bolji prostor. Splitska udruga Anđeli utemeljena je 2007. godine, a 2009. osnovana je njena podružnica u Zagrebu. Najprije je to bila udruga za najteže tjelesne invalide, pa su se roditelji sami organizirali te skupljali donacije, no s vremenom je prostor u kojem djeluju postao premali. Došli smo na ideju da pokušamo napraviti nekakav projekt kojeg smo nazvali SPIK, sve pod istim krovom, i da na jednom mjestu damo nužno potrebne, pa neki znanstveno dokazane metode u radu s djecom iz autističnog spektra. Krenuli smo od 30 kvadrata, došli smo do ovih 100 kvadrata koje su nam dali roditelji djeteta koje kod nas dolazi, koji su zadovoljni. Imali smo 10 djece prije 2 godine, danas ih imamo 50 i imamo listu čekanja od više, ali mi više nemamo mogućnosti niti ih uvesti u naše prostore koji su i ovako skučeni, to je 100 kvadrata, a nemamo ni ljude. Gradonačelnik Bandić naglasio je kako nije znao za problem udruge Anđeli, a njegovo rješavanje pokrenuo je jedan telefonski poziv majke djeteta s invaliditetom. Gospođa je zvala na radio Sljeme, ja sam došao, oni konkuriraju za prostor kao udruga. U gradu Zagrebu 9. ističe natječaj. Kada iziđe natječaj, naćemo se kod mene u kancelariji, naćemo se kod mene i riješimo taj problem. Ne možemo sad otkrivati natječaj u tijeku, u kojem prostoru će biti, vidjet ćemo, ali ćemo sigurno mi u roku od mjesec dana taj problem riješiti. A onda će ljudi, vrijedne ruke,
ljudi urediti taj malo grad, malo mi, malo roditelji, malo udruga i napravit će prostor primjeren. Neće raditi ovako s pojedinim garažama. Cilj ove udruge je imati prostor na periferiji grada kako bi imali priliku uvesti terapijsko jahanje. Natječaj za gradski prostor je već raspisan. Natječaj za dodjelu prostora udrugama koji djeluju na području grada Zagreba je otvoren do 9. siječnja. Udruga se već sada javila na natječaj, međutim ništa ne možemo reći dok se natječajna dokumentacija ne otvori, dok ne završi natječaj i dok vidimo zapravo tko je sve aplicirao i na koje gradske prostore. Iako iz grada nisu htjeli komentirati pojedinosti natječaja, iz udruge smo doznali da su na raspolaganju prostori od 110 do 1500 metara kvadratnih, što bi im bilo idealno. Jedna od potencijalnih lokacija nalazi se na Jablanovcu, u Zaprešićkoj ulici. Iako je taj prostor veliki prazan, planiraju ga urediti te organizirati vrtićku skupinu, jer žele raditi na ranoj intervenciji kako bi dijete od malih nogu pripremali za normalan život. U općoj bolnici Zaboku u novogodišnjoj noći rođene su dvije bebe. U prošloj i pretprošloj godini rođeno je više dječaka nego djevojčica, a izgleda da će se taj trend i nastaviti jer su na svijet došli Luka i David. Bebe i rodilje obišao je župan Krapinsko-zagorske županije i uručio im prigodne poklone. U posljednjih nekoliko godina broj rođenih beba u općoj bolnici Zabok i bolnici hrvatskih veterana raste, a stigle su nam i prve novogodišnje bebe. To je jedna zapravo prekrasna vijest za čitavu Krapinsko-zagorsku županiju, ali možemo reći i za Hrvatsku, da u našoj Zabočkoj bolnici, u našem rodilištu se treću godinu za redom rađa više djece. U 2018. godini to je 877 djeci se je rodilo, to je 38 više nego prošle godine. Drugu godinu za redom više se rodilo dječaka nego djevojčica i imali smo 8 blizanaca i to je sigurno nešto što veseli. Zbog odličnog kadra i kvalitetne opreme sve više žene iz čitave Hrvatske bira rodilište opće bolnice Zabok i bolnice hrvatskih veterana za porod. I demografska politika je sigurno jedna od ključnih politika za Republiku Hrvatsku i treba biti objektivno reći da se u posljednjih godina puno napravilo. Ali imam osjećaj da se to radi pojedinačno. Znači, mjere ima županija, mjere imaju gradovi i općine. Vidite ste da neke općine po 60.000 kuna daju za novorođite, 12.000 kuna, 10.000 kuna, da država izdvaja novce, da sad ovo je jedan dobar projekat izgradnju preko ili oko 100 vrtića u Republici Hrvatskoj, ali imam osjećaj da nema potrebne sinergije i da nemamo jednu strategiju koja bi zapravo došla do boljih rezultata. Dio sredstava za financiranje bolnice dolazi od građana, firmi i udruga putem donacija i čestih dobrotvornih akcija. Od 2016. do 2018. godine na području Republike Hrvatske pod vodstvo Ministarstva zdravstva Republike Hrvatske i UNICEF-a pokrenut je jedan hvale vrijedni projekt Rodilišta prijatelj majke i djece, koji se nastavljao na svijetle tradicije projekta Rodilišta prijatelj djece. Moramo reći s ponosom da je rodilište opće bolnice Zabok i bolnice hrvatskih veterana jedno od prvih rodilišta na području Republike Hrvatske koje je dobilo tu prestižnu titulu. Rodilište opće bolnice Zabok uvršteno je među 4 rodilišta projekta Prijatelj majke i djece, pa će i buduće mame imati lijepo i sigurno mjesto za roditi svoje bebe. Prema izvješću Policijske uprave Sisačko-moslavačke, blagdani su na tom području protekli mirno. Uglavnom miran bio i tjedan prije novogodišnjeg slavlja, iako nije prošao bez kaznenih djela, narušavanja javnog reda i mira te bez prometnih nesreća. Mirni su bez ozlijeđenih osoba bili blagdani na području Policijske uprave Sisačko-moslavačke. Sa zadovoljstvom možemo reći da sa evo onog aspekta sa kojih mi sagledavamo događaja, dakle sa sigurnosnog aspekta, ovi dani su nam prošli mirno, nisu zabilježeni neki veći izgredi, narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, te nije bilo niti ozljeđivanja osobe od pirotehničkih sredstava. No već prvi dan nove godine, ozljeđivanje. Oko 16.30 sati u Lipovljanima
Maloljetnik je na neutvrđeni način aktivirao elektrodetonatorsku kapislu i tom prilikom zadobio ozljede u predijelu šake. U Pakračkoj bolnici konstatirane su mu lakše tjelesne ozljede, a s ciljem utvrđivanja svih okolnosti ovog događaja mi nastavljamo s daljnjim kriminalističkim istraživanjem. U tjednu prije nove godine Sisačko-moslavačka policija zabilježila je i obradila 55 kaznenih djela, od kojih su 27 počinjeli nepoznati počinitelji. Prema vrstama kaznenih djela najviše je bilo prijetnji i to 16, a najviše kaznenih djela počinjeno je na području Siska i to 25 djela. Zabilježene su i 3 narušavanja javnog reda i mira, a na prometnicama su se dogodile 32 prometne nesreće. Od toga 10 na području Kutine te 8 na području Siska. U 10 nesreća s ozlijeđenima 2 su osobe zadobile teške tjelesne ozljede, a 13 osoba lakše, dok je u 22 prometne nesreće nastala samo materijalna šteta. Najčešće greške koje su prethodile prometnim nesrećama bili su neprilagođena brzina, potom nepoštivanje prednosti prolaska, nepropisno kretanje kolnikom, nepropisno uključivanje u promet, te eto, ostali razlozi koji su prethodili prometnim nesrećama. Policija najavljuje novu akciju u prometu već za nadolazeći vikend. Tako će u noći sa subote na nedjelju 5. na 6. siječnja na području cijele policijske uprave Sisačko-moslavačke biti provedena akcija usmjerena na nadzor alkoholiziranosti sudionika u prometu i to u koordinaciji sa susjednom policijskom upravom Brodsko-posavskom. Prvim potezom na Šahovskoj ploči gradonačelnik Zagreba Milan Bandić otvorio je tradicionalni 56. memorijal prvog hrvatskog velemajstora Mije Udovičića u organizaciji Zagrebačkog šahovskog saveza. Riječ je o jednom od najjačih šahovskih turnira u Hrvatskoj u sklopu kojeg će ove godine snage odmjeriti 22 šahista, od kojih je čak 12 velemajstora. U organizaciji Zagrebačkog šahovskog saveza u tijeku je već tradicionalni novogodišnji šahovski turnir. Riječ je o 56. memorijalu prvog hrvatskog velemajstora Mije Udovičića. Ovaj turnir je najstariji turnir ovakvog tipa u Europi. Evo 56 godina za redom, zaista lijepa tradicija i gradonačelnik naravno svake godine evo nam je ovdje s nama i otvara turnir. U jednom od najjačih šahovskih turnira u Hrvatskoj ove će godine snage odmjeriti 22 šahista, od kojih je čak 12 velemajstora. Brzopotezni turnir je prvim šahovskim potezima otvorio zagrebački gradonačelnik. Grad Zagreb je grad športa, ali grad šah. Kada Zagreb bez šahista ili bi teško bilo zamisliti, to isto kao da u našoj katedrali Stepinčevoj nema zvona. Zamislite katedralu u kojoj nema zvona ili Zagreba u kojoj nema šahovskog kluba i naših velemajstora koji su pronijeli slavu hrvatskog šaha diljem svijeta. Bojazni za zagrebački šah nema, poručio je predsjednik Zagrebačkog šahovskog saveza Nenad Škare. Interes za šah u velikoj mjeri pokazuju i mladi, a najbolji dokaz tome su naše mlade šahovske nade. Imamo evo u Zagrebu Leona Livajića, igrača koji je evo skoro osvaja titulu velemajstora, ima već jednu normu, dakle mladi igrač 18 godina, ima nada, pojavljuju se šahisti. Svaka generacija jesu zainteresirani su i radi se i u Zagrebačkom šahovskom savezu sa igračima, radi se po klubovima s mladima, tako da bit će potencijala, ima i bit će igrača. Novogodišnji šahovski turnir u brzopoteznom šahu održava se u čast Mije Udovičića, prvog hrvatskog šahista koji je stekao naslov šahovskog velemajstora. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Hvala vam na pozornosti i ostanite s nama, slijedi vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.